je lijepo doći u posjetu našim dobrim prijateljima u Hercegovini. Još je bolje kada to radimo da bismo pozdravili nove članove našeg tima iz ambasade. Želimo dati priznanje i još jednom izraziti podršku svim ljudima u Mostaru i Hercegovini koji su aktivni na stvaranju i jačanju međuetničkih veza sa ciljem da nađu zajednički interes radi bolje budućnosti. Ured ambasade ovdje u Mostaru jasno govori o tome koliko važnim smatramo pružanje podrške radi postizanja ovih ciljeva. Jako mnogi uposlenici ambasade dolaze na sastanke sa vama tokom cijele godine. Ovakvi događaji su prava prilika da ojačamo zajedničke napore, te da unaprijedimo i produbimo bliske veze između naše dvije zemlje. Znamo da je puno posla pred nama, posebno na rješavanju političke krize o ovom lijepom regionu. Iako međunarodna zajednica nije ovdje da bi nametala rješenja, važno je znati da ćemo nastaviti raditi sa svima vama dok nastojite riješiti ove probleme. Puno vam hvala.